oni koji vjeruju u Allaha i u sudnji dan, pa je ovdje ukazao, znači, da je vjerovanje u sudnji dan temeljni, znači, šta? Elementarni dio islamske akide. I zato ovaj riječ koji izgovaraju mnogi ljudi, a to je na našim podjeljima rašireno, nažalost, da se kaže ko se otuda vratio, to je nedaća da ne može biti veća. I za to niko opravdanja nema. Ne može čovjek imati opravdanja da kaže, a ko se otuda vratio, kaže, ne znam, nisam vidio nikoga ko se je vratio. To nije vidio ni poslanik, sa osanem, ni ashabi, to niko na zemlji nije vidio nekoga ko se otuda vratio. Znači, ne treba niko u to vjerovati. Allah hoće to da ti vjeruješ ono što ne vidiš, da vjeruješ u gajb. A to, ko se otuda vratio, to su riječi nedaće. Ako misliš ko se otuda vratio, da hoćeš kazati da se niko ne vrati, to je tačno. Ali bojim se da ljudi koji to izgovaraju, govore s ciljem sumnje, pričajem. I zato je običnom svijetu, kada se govori o ahiretu, dovoljno je pričati samo površno, osnovne stvari, bez detalja, bez detaljisanja. Pričajmo o detaljima na sudnjem danu, džennetu i džehennemu, može biti to put da ti kaže, a dobro, ko se odda vratio, pa je to ispričao. Kažem, ima obračun, ima vaganje dijela, dobri idu u džennet, loši idu u džehennem, čovjek će biti nagrađen za dobra dijela, bit će, kaže, za loša dijela, a osnovne stvari vezane za sudnji dan, njemu je to dovoljno, njemu više ne treba. Ako mu više pričaš, zašto, kažem, ako ta bojazan postoji, onda je bolje to njemu ne spominjati neke detalje koje, za koje on neće biti pitan na sudnjem danu. Jer imate detalje koji će biti na sudnjem danu, koji čovjek kada nikad ne bi znao i ušao u džennet, neće biti odgovoran za njega. Da ima posebno mjesto u koje će biti bačeni ljudi koji čine posebna gdje. Da će ljudi koji koriste kamatu ili koji čine nemoral biti kažnjeni na poseban način kako je poslanik sam vidio na Isra'u Mi'rađu. Da umre i da to ne zna od obični ljudi, to mu neće štetiti. Te detalje. On vjeruje u osnovu čega? Ahireta i sudnjega dana. To možeš znati ti ili onaj ko voli nauku, ko voli čitati i tako dalje, ali detalje, detaljisanja koja mogu kod čovjeka izazvati kontraefekat, bolje mu ih ne spominjati. Neka sazrije pa mu i onda spomenuti.